Hoću pričati. A što ću sad prvo reći? Ja se, kako se zoveš? Ja se zovem Cvjeta Špirić. Kako se ćemo? Rođena, gdje si rođena? Rođena u Lučanima. Željko. Udata na Janjički vrda Risto Špirića. Imam sedmero svoje djece. Imam... ovaj... koliko zetova, nevjesta. Imam zetova... ovaj, sedam. Sedam je. Imam... nevjesti. Nije zetova sedam, zetova možda 13. Zetova 13. I imam nevjesta... 6. To ti je od unučadi, je li? Od, ja, od djeci sina, tvoj. Od sina imam jednu, a od unučadi 5. Tu sam sretan iksan. Kako je naš unučadi? Koliko pra unučadi? Unučadi imam 18. A pre unučadi imam 24. I ako Bog da još ime naručani dvoje. To će biti ako Bog da još. Koliko si stara, bajko? Šta koliko stara? Postala sam 83 godine. Gdje živiš? U Americi. Kod svoje čerke, Marce, kod svog deta Dobre. Fino mi je, lijepo, uvijek mi je bilo fino. Fino mi je sad po moje stare dane. E tako, ja nisam... što god treba pohvalit se moram, ništa se ne mogu potužiti, sve mi dobro. Koliko si imala braće i sestara? Pa imala sestru, imala dva brata. Braća mi poginula, sestra umrla. Eto. Imaš njihovu djecu, jel' tako? Pa eto, ima djece djeve, njih su živi i zdravi. Koliko si imala djeveru ovaj? Djeverova sam imala 5. I svekra imala i svekru. I od djevera jednog imala čerku. A to sam volila familiju. Volim i sad, dok sam god živa uvijek ću voliti. On mene voli. A kakva ti je to slika, majko? Slika od moje porodice, moje djece, od moje... Gdje nam kaži ko ti je, ko nasljedac? Moj ko će mi pobrojiti. Imam je oko 60, možda četvero, petro ovdje u sliki. Sve to moja porodica, djeca i moje nevjeste i zetovi, i unučari, preunučari, tako. Lijepo, lijepo, Boga ma. Jesu utikala ti? Jesam. A, Bože ti to. I koga pozdravljaš, majko? Imaš koga pozdraviti? Imam, pozdravljam sve redom. Svoju djecu i svoje... ture. Imam pozdrav svoju djecu, svoje... familiju svoju, svoga čovjeka familiju. Imam pozdraviti svoje kumove, drage i kume i... i prijatelje, i prije, i komšinice, komšije, i sve pozdravam. Uvijek sam se sa svakim barda i vola i ostala dobra uvijek. E, to je dobra majka i dobra žena i žrtva bila svoje djece i svoje unučadi i svej rodini. Moja majko, veoma sam ti zahvalna što te imam takvu. Da te ljubim i grlim, majko, najljepša na svijetu. Pozdrav za moju majkicu, najljepšu na svijetu. Nemam ni djece bolje, nemam djece bolje nigdje, svi su me poštivali, slušali. I poštena djeca, zadovoljna sam uvijek. Saša, dobro majko, znači to je to.